Jedno dugogodišnje istraživanje o sreći kaže da su dvije stvari ono što nas zaista čini sretnima. Smisleni rad i odnosi. Što znači smisleni rad? Znači da radimo ono što nama ima smisla. Ono što meni ima smisla možda vama nema smisla i obrnuto. Ali jako je važno da osjetimo onaj poziv iznutra i da slušamo svoju intuiciju, da prepoznamo svoje darove, a svi ih imamo, i da ih zapravo ponudimo svijetu. Dakle, radite ono što vama ima smisla i što volite. Kada smo mi ti koji poduzetnički razmišljamo? Kad smo otporni i kad smo snalažljivi. Na engleskom resourcefulness i resilience, to su dvije ključne stvari. Što znači ovo snalažljivi? To znači da smo svjesni da nikad u životu nećemo imati sve. Nećemo imati dovoljno vremena, novaca, kapitala. Nema tog savršenog trenutka koje mi žene pogotovo čekamo. Jednostavno ga nema, nego sada i ovdje vidjeti što imamo i što možemo maksimalno napraviti. Dakle, to je ono izvuci, odnosno napravi limunadu od limuna koje imaš. Ne morate sve same, ne moramo sve same. Trebamo tražiti pomoć i od drugih žena i od muškaraca. I ono što mislim da je jako, jako bitno je da u svemu ostanemo žene. I novac na kraju. Novac je bitan, nemojmo se zavaravati. Ali još je nešto jako važno, puno bitnije, vrijeme. Mi uvijek možemo ponovo zaraditi novac, ali nikad ne možemo vratiti vrijeme. Zato je jako bitno kako ga provodimo, s kime i na koji način. I za kraj, mislim da je život veliki dar i da ga trebamo prihvatiti kakav je. Dati svoje talente na službu drugima, osjetiti taj poziv i biti tu za druge.